Dobar dan još jednom. Sve vas lijepo pozdravljam. U ime Krapinsko-zagorske županije, u ime našeg upravnog odjela za obrazovanje, kulturu, šport i tehničku kulturu, u ime kolege Zvonimira, kolegice Barbare koja će voditi ovu radionicu i moje osobno. Mi nastojimo organizirati svake godine radionicu za potencijalne prijavitelje kako bismo vam olakšali prijavu na naš javni poziv, kako bismo istaknuli koje su novosti u odnosu na prethodnu godinu, pojasnili sve obrasce i na kraju krajeva kako bi vaša prijava bila što kvalitetnija, kako biste što kvalitetnije prikazali program, odnosno projekt koji prijavljujete i na kraju riješili neke nejasnoće koje su eventualno prisutne s vaše strane. Isto tako, osim ove radionice, možete postavljati putem elektroničke pošte i pitanja. Za ovaj javni poziv pitanja možete postavljati do petka 19. veljače, a mi bismo vam do 23. veljače najkasnije dali odgovore na njih. Sam ovaj javni poziv raspisan je 29. siječnja i otvoren je od tog datuma 30 dana do 28. veljače. Ono što bismo posebno htjeli istaknuti jest zadnji, s obzirom na to da je 28. veljače nedjelja, zadnji radni dan je 26. veljače i tada je taj krajnji rok za dostavu, znači ako biste nam fizički vi donijeli tu prijavu, odnosno do 28. veljače mogu biti i prijave poslane poštom, odnosno sa zadnjim tim datumom žiga, odnosno slanja poštom. Javni poziv je ukupna vrijednost je 785.000 kuna kroz 3 prioritetna područja, to su manifestacije u kulturi, izdavačka djelatnost i obnova i zaštita kulturne i nematerijalne baštine. Sve što vas zanima možete nakon ovog Barbarinog izlaganja pitati. Mi ćemo nastojati biti što kraći kako bismo ispoštovali epidemiološke uvjete i djelovali u ovim uvjetima koji trenutno jesu. Ukoliko vas nešto bude poslije toga zanimalo, slobodno pitajte. A ja vam želim da budete uspješni, da što bolje napravite ove prijave, a između ostalog da to što ćete prijaviti, da realizirate nesmetano, bez obzira na uvjete koji će biti i da ovi sadašnji, odnosno ovogodišnji i prošlogodišnji, da budu što prije zaboravljeni, jer već iduće godine nekako se nadamo da bismo mogli imati naš redovni javni poziv u normalnim, doista pravim normalnim uvjetima. Sretno! Hvala pročelnici. Ja ću ipak skinuti masku jer smo, ja mislim, na dovoljnoj udaljenosti, tako da me bolje razumijete dok ovim pričam. Evo, i nekako mi jednostavnije dok stojim, pa... Ovako, za početak bi se samo osvrnula kratko na prošlu godinu, gdje smo imali, prvo smo raspisali natječaj pa smo ga poništili zbog ove nesretne situacije sa pandemijom COVID-19, koronavirusom. I čisto da dobijete nekakav okvir što smo promijenili, što smo možda i poboljšali i kasnije ćete vidjeti na 2 slajda neke greške koje su nam se najčešće javljale u sklopu i prijava i provedbe i kasnije kod izvještavanja, pa onda da dobijete odmah na početku nekakav kontekst i da se možete orijentirati kasnije tijekom same prezentacije. Dakle, imali smo u siječnju prošle godine raspisan javni poziv, taj isti koji je trenutno i otvoren, za 3 prioritetna područja, manifestacije za zaštitu baštinu. Međutim, usred cjelokupnog procesa obrade prijava i to, desila se ta nesretna korona i taj natječaj je poništen u svibnju. Kasnije smo ponovili javni poziv, međutim, on je bio nekako manjeg obima, naravno smanjili smo sredstva, bilo je samo 300.000 kuna i samo 2 prioritetna područja, izdavaštvo i manifestacije, dok je baština na neki način isključena kao javna potreba, odnosno baštinu smo i uslijed potresa koji je zadesio Republiku Hrvatsku u ožujku prošle godine raspisali posebni, odnosno ograničeni javni poziv za hitnu sanaciju štete na nepokretnim kulturnim dobrima, odnosno sakralnim objektima.
Eto sad, možda neke najvažnije promjene u odnosu na tu prošlu godinu, gledajući onaj prvi natječaj koji smo poništili, ovaj koronični natječaj, odnosno ponovljeni i ograničeni iz lipnja. Za trenutno otvoreni javni poziv smo obrazac prijave i obrazac završnog izvješća poboljšali na način da smo na onim kritičnim točkama koje smo primijetili da jesu, dakle tablica samog proračuna u prijavi i tablica izvještavanja u završnom izvješću, dodali još neke dodatne upute za popunjavanje. Isto tako izbačen je životopis voditelja programa, odnosno projekta. To je onaj obrazac u Europasu koji smo tražili. Ove godine ga ne tražimo jer smo zaključili da zapravo prijavitelji nisu davali nekakve relevantne informacije koje bi bile kasnije tijekom stručnog vrednovanja korisne. Onda smo imali isto tako problema sa tim životopisom jer ga ljudi nisu potpisivali, nisu ga uvjeravali datumom i eto tako bilo je to kamen spoticanja tijekom administrativne provjere s kojima smo imali dosta problema pa smo ga na neki način odlučili izbaciti, ali to ne znači da vi kao prijavitelji ne morate te informacije koje su važne iz vašeg životopisa, neke stručne referencije, nagrade, priznanja koje ste dobili, da ne trebate to istaknuti kasnije u samom opisnom dijelu vaše prijave. Propisani su također manji formalni nedostaci, odnosno nedostaci koje nije moguće otkloniti tijekom administrativne provjere. Kasnije ćemo doći do toga pa ćemo ih detaljno proći. Nema dodatnih bodova za utjecaj pandemije COVID-19 na provedbu projekta. Evo, to se iznimno desilo prošle godine, imali smo 8 bodova za stavku u kojoj ste u samoj prijavi ste mogli obrazložiti na koji način je cjelokupna sve aktivnosti oko te pandemije, kako su utjecale na provedbu vašeg projekta. I za to ste mogli dobiti tada 8 bodova. Međutim, u ovom javnom pozivu nemamo tih dodatnih 8 bodova. Međutim, preporuča se svim prijaviteljima da svoje aktivnosti planiraju sukladno važećim epidemiološkim ograničenjima. Isto tako, možete prijaviti ukupno najviše 2 prijave na javni poziv. Svaki prijavitelj 2 prijave najviše. Bez obzira da li se prijavljujete u jednu kategoriju, odnosno jedno prioritetno područje ili primjerice 2. Isto tako, prijava se dostavlja na 2 načina, odnosno 3, to je već spomenula pročelnica. Možete dostaviti prijavu putem redovite pošte, preporučenom pošiljkom u tiskanom obliku, te istovjetni sadržaj prijave u elektroničkom obliku na mail adresu kultura@kzz.hr. I treći način je zapravo i ta osobna dostava. Sad, najčešće greške. Ovakav oblik javnog poziva provodimo sad već 3. godinu. Ono što smo primijetili je da većina prijavitelja ne čita cjelokupnu provedbenu dokumentaciju. Ne pročitaju upute za prijavitelje, ne pročitaju kriterije za stručno vrednovanje, dakle bodove. Ti kriteriji su javno objavljeni, svaki kriterij donosi određeni broj bodova, a na temelju tih kriterija kasnije kulturno vijeće i procjenjuje vaše prijave. Dakle, malo tko ih pročita i malo tko ih zapravo obuhvati i raspiše se u njima u svojoj prijavi. Druga stvar, ljudi ne čitaju ugovor koji su potpisali. Ne čitaju ga i onda imamo kasnije problema jer ljudi ne znaju u kojem roku trebaju dostaviti izvješće, na koji način trebaju dostaviti završno izvješće, koje im je provedbeno razdoblje, koje su im još neke ugovorne obveze, a to sve zaista stoji u obrascu ugovora koji je objavljen u sklopu javnog poziva. I sad imamo još možda neke 2 grupe tih grešaka koje se javljaju najčešće kod same prijave i kasnije kod završnog izvješća. Što se tiče same prijave, tijekom administrativne provjere se provjerava da li je osoba ovlaštena za zastupanje prijavitelja u mandatu ili nije. Najčešće ta osoba koja je potpisala prijavnicu nije u mandatu. To je jako česta greška. Dakle, mora ta osoba, recimo prijavitelj koji je udruga, osoba ovlaštena za zastupanje te udruge mora biti u mandatu u trenutku kada je potpisala prijavu i kada ste ju predali na javni poziv. Prijavitelj ili udruga nije registrirana za obavljanje djelatnosti iz šireg područja kulture i umjetnosti. Dakle, dešava se često da udruge iz različitog područja, tipa koje se bave, ne znam, zaštitom životinja ili braniteljske udruge ili slično, prijavljuju projekte na ovaj naš javni poziv iz kulture, a nemaju prijavljenu registriranu djelatnost koja na neki način obuhvaća širok spektar kulturnih djelatnosti, odnosno kulturno-umjetničko stvaralaštvo.
zapravo to nije, na taj način ne zadovoljavaju formalni kriterij samog javnog poziva i ne mogu se dalje natjecati. Dakle, eliminirani su odmah u tom startu, odnosno tijekom administrativne provjere. Krivo ispunjen proračun u samoj prijavi projekta, znači ili je nešto krivo zbrojeno, ili se traži veći ili manji iznos od onoga koji možete tražiti od Krapinsko-zagorske županije. Dakle, ako od Krapinsko-zagorske županije možete tražiti najmanji iznos 3000 kuna, onda tražite najmanje 3000, nemojte tražiti 2000. Ili ako možete najviše tražiti 25, onda od županije tražite najviše 25, a ne 35. Dakle, ti rasponi nisu dobro posloženi u samom proračunu. Da nema prikazanih troškova koji prate aktivnosti koje su obrazložene u samom opisnom dijelu prijave. To je najčešće isto što se tiče troškova. Isto tako ne koriste se obrasci u okviru raspisanog javnog poziva. To se desilo prošle godine kad smo imali onaj poništeni pa ponovljeni javni poziv. Obrasci su bili malo promijenjeni, ljudi su zapravo samo copy-pastali obrasce s onog poništenog javnog poziva na ponovljeni. Druga najčešća greška je zapravo isto i krivo definirano provedbeno razdoblje. Dakle, možete prijaviti ili projekt koji ćete u cijelosti realizirati u ovoj kalendarskoj godini ili samo fazu nekog višegodišnjeg projekta, pa će ta faza biti završena u ovoj kalendarskoj godini. Prihvatljivo provedbeno razdoblje je, dakle, istovjetno kalendarskoj godini od 1.1. do 31. prosinca ove kalendarske godine. Završno izvješće se ne dostavlja u propisanom roku. To je stvarno jako veliki problem. Ljudi ga ne dostavljaju unutar 30 dana od završetka provedbenog razdoblja, kasne često, ne obavještavaju županiju o nekakvim promjenama koje su se desile tijekom provedbe i značajno utječu na ono što je prijavljeno, što je odobreno, što je ugovoreno. Dakle, jednostavno, kad izvještavate o realizaciji onih prijavljenih aktivnosti i prijavljenih troškova, ako nas niste o tome obavijestili, dolazi do problema, jer nemamo sklopljen nekakav aneks u kojem bi se definirale nove okolnosti financiranja i zapravo dolazimo do toga da se u konačnici isto tako često dešava da projekt zapravo nije niti realiziran u potpunosti, a u prijavi je, recimo kod izdavaštva, napisano da će se tiskati u potpunosti cjelokupna monografija ili neka zbirka pjesama i slično, i desi se da je došlo do faze kad je napravljena grafička priprema i sve, ali nisu tiskali tu knjigu iz poznatih razloga, nisu imali dovoljno možda osigurani sredstva i slično. O tome nas nisu obavijestili i u konačnici formalno nisu ispunili ugovorenu obavezu. Ali da smo sklopili nekakav aneks sa tim prijaviteljem, okolnosti bi bile drugačije. Jer ako ne ispunite ugovorenu obavezu, recimo prošle godine na javnom pozivu, ove godine se ne možete prijaviti. Čisto kratko, to je dokumentacija zakonski propisana, Zakon o financiranju javnih potreba u kulturi, Zakon o kulturnim vijećima, dakle sukladno koje se raspisuje ovaj javni poziv. Isto tako imamo program javnih potreba u kulturi, Krapinsko-zagorske županije. I sad za nas, za ovaj javni poziv je važan pravilnik o utvrđivanju programa na temelju provedbe javnog poziva. Taj pravilnik je važan i zato jer su u njemu propisani kriteriji stručnog vrednovanja. A ti kriteriji stručnog vrednovanja su isto tako zapravo elementi obrasca A4 koje koristi kulturno vijeće kad vrednuje vaše prijave. Isto tako Zakon o udrugama, uredba o financiranju udruga i naš pravilnik također o financiranju udruga iz 2015. godine. Od čega se sastoji provedbena dokumentacija? Cjelokupni javni poziv se sastoji od teksta javnog poziva, od uputa za prijavitelje, a uz te upute za prijavitelje objavljeni su u sklopu njih i propisani obavezni obrasci. Dakle, obrazac prijave, obrazac izjave prijavitelja kojim vi kao prijavitelj zapravo jamčite, izjavljujete da zadovoljavate formalne uvjete javnog poziva, izjava o nepostojanju i izbjegavanju dvostrukog financiranja, obrazac za stručno vrednovanje. Imamo zapravo dvije vrste tog obrasca, jedan se odnosi na baštinu, a jedan na manifestacije izdavaštva, s obzirom da se u elementima kvalitete prijave boduje malo drugačije ono što se odnosi na specifičnosti baštine, odnosno na ove dvije druge kategorije.
ogledni obrazac ugovora i obrazac završnog izvješća. To je sad nekakav postupak od trenutka kad završi rok za predaju prijave do potpisivanja ugovora. Ovako možete prilike računati da ako završava rok za dostavu prijava 28. veljače, da bi u konačnici potpisivanje ugovora trebali završiti unutar 120 dana. Ali mi se nadamo da će to ipak biti nešto ranije, pa kad zaprimimo sve prijave, kad se napravi administrativna i formalna provjera tih prijava, one prijave koje su prošle taj dio provjere upućuju se na stručno vrednovanje kulturnom vijeću koje onda ima 30 dana ukupno, odnosno i kulturno vijeće i županije imaju 30 dana da se te prijave vrednuju i da se županu dostavi zapravo prijedlog projekata koji se predlažu financirati. Nakon toga župan donosi odluku o projektima koji su odabrani za financiranje. Prijavitelji još dostavljaju prije sklapanja ugovora određenu obaveznu dokumentaciju, o tome ćemo nešto malo kasnije, i tada slijedi potpisivanje ugovora. Evo, mi se nadamo da će ovaj javni poziv otprilike to potpisivanje biti u travnju ili svibnju. Ovisno o broju zaprimljenih prijava i kako će to sve dalje teći. Prioritetno područje, to je već nešto i pročelnica spomenula, manifestacije u kulturi i izdavačka djelatnost, odnosno obnova i zaštita spomeničke nematerijalne baštine. Natječaj je otvoren 30 dana, krajnji rok je 28. veljače. Evo, ja ću još jedanput ponoviti. Taj krajnji rok za dostavu pada u nedjelju. Taj dan još možete poslati putem redovite pošte, pošta koja radi, i možete poslati prijavu putem elektroničke pošte. Ali ako planirate dostaviti prijavu osobnom dostavom, onda vas molimo da obratite pažnju da je zadnji radni dan prije kraja tog roka, petak 26. veljače. I to možete dostaviti u našu pisarnicu. To smo već rekli, da ukupno najviše 2 prijave možete predati na ovaj javni poziv, s napomenom da članice zajednice amaterskih kulturno-umjetničkih društva ne predaju prijave na ovaj javni poziv koje se tiču njihove osnovne djelatnosti, jer su već financirane zapravo preko same zajednice. Također, na ovaj javni poziv prijave ne podnose organizatori onih manifestacija koje su ove godine, kroz program javnih potreba u kulturi, definirane kao manifestacije od posebnog značaja za županiju. One će dobiti sredstva izravnom dodjelom zapravo iz proračuna. I to je zapravo objavljeno u sklopu ovog dokumenta koji se zove Program javnih potreba u kulturi Krapinsko-zagorske županije. Financijska potpora, ukupan iznos sredstva je 785.000 kuna. Od toga od Krapinsko-zagorske županije možete tražiti najmanji iznos 3.000 kuna u sva 3 područja, bez obzira da li je manifestacija ili baština. Najveći iznos 25.000 kuna. Kad popunjavate proračun, možete, što se tiče izvor financiranja Krapinsko-zagorske županije, možete tražiti, to sam već rekla, najviše 25.000 kuna. Prijava vam neće biti prihvatljiva, čak i u ovom postupku administrativne provjere, ako se tražili manji ili veći iznos od onog koji je predviđen za dodijeliti. Znači, ili manje od 3.000, što nije prihvatljivo, ili više od 25.000, što se tiče sredstva Krapinsko-zagorske županije. Ukupna vrijednost projekta naravno može biti i veća. Sufinanciranje nije obavezno, naravno, ali dobivate 3 boda u sklopu ovoga administrativne provjere ako imate druge izvore financiranja osim županije. Znači, to vam je sve već i objavljeno u tom obrascu A4 koji sadrži elemente vrednovanja. Točno možete vidjeti za svaki element koliko ćete dobiti bodova. Financiraju se, dakle, projekti, to sam već isto ranije spomenula, koji će završiti u potpunosti u ovoj kalendarskoj godini, odnosno možete prijaviti fazu višegodišnjeg projekta. To su obično projekti iz izdavaštva ili projekti obnove zaštite kulturne baštine. Još jedna stvar koja je bila kamen spoticanja. To je provedbeno razdoblje. Provedbeno razdoblje nije isto što i datum održavanja neke manifestacije. Zato jer provedbeno razdoblje obuhvaća i period vaše pripreme projekta kojeg ćete realizirati, dakle samo realizaciju, i kasnije period koji se odnosi na aktivnosti plaćanja računa i sve neke popratne
stvari. Pa onda vas molim da to uzmete u obzir i da si uzmete nekakav period u kojem ćete to realno sve odraditi. A možete ga naravno planirati od 1.1. do najkasnije 31.12. pardon, to je greška, 2021. Zašto je to provedbeno razdoblje važno? Zato jer ga također uključujemo i u vaš ugovor koji kasnije potpisujete. I ako definirate primjerice provedbeno razdoblje od 1. svibnja do 30. studenog, tada od 30. studenog imate period od 30 dana u kojem trebate dostaviti vaše završno izvješće. Elementi koji su još važni za samog prijavitelja, trebali biste imati prebivalište na području Krapinsko-zagorske županije ili prebivalište, odnosno sjedište. Međutim, postoji iznimka, možete imati prebivalište ili sjedište izvan županije, ali je važno da u tom slučaju većinu aktivnosti neposredno provodite na području županije. Također, isto vrijedi zapravo i za aktivnosti koje bi se u pravilu trebale provoditi na području Krapinsko-zagorske županije, ali se mogu uzeti u razmatranje aktivnosti koje se djelomično provode i izvan županije, a vezane su naravno za županiju. Tko se može prijaviti? Cijeli popis različitih prijavitelja, osim udruga, tu su nam i javne ustanove u kulturi, umjetničke organizacije, samostalni umjetnici, pravne fizičke osobe, jedinice lokalne samouprave, turističke zajednice, vjerske zajednice, fizičke osobe, odnosno građani. Sad imamo nekoliko tu slajdova sa formalnim uvjetima koji se odnose na udruge. Ti formalni uvjeti su razgraničeni na udruge i sve ostale prijavitelje. Udruge zasebno zato jer, kao što sam rekla na početku, imamo onu uredbu o financiranju udruga koja točno propisuje sve uvjete koje udruge moraju zadovoljavati kod financiranja sa javnim sredstvima. Sad neću detaljno prolaziti kroz svaki formalni uvjet, mislim da svi koji ste sudjelovali više godina na ovom javnom pozivu da znate o čemu se radi, možete to i pročitati. Ako postoji možda nekakva nejasnoća, oko toga možemo kasnije to prokomentirati. Naravno, i kod svakog tog elementa u tom obrascu A2 zapravo potvrđujete da ga ispunjavate. Zato taj obrazac A2 izjava prijavitelja o ispunjavanju formalnih uvjeta. Formalni uvjeti za ostale prijavitelje, dakle od turističkih zajednica, jedinica lokalne samouprave, fizičkih osoba i svih ostalih koji nisu udruge, su zapravo nešto šturi. Isto tako mora biti upisan odgovarajući registar, moraju ispunjavati sve obveze prema prethodno sklopljenim ugovorima, odnosno plaćati ovaj doprinos za mirovinsko zdravstveno. Također, projekti kojima se ne mogu dodijeliti financijska sredstva, neću prolaziti sad po svaku točku posebno, ali bi se zadržala na ovoj zadnjoj koja je podebljena. Znači, programi ili projekti se ne mogu financirati na ovom javnom pozivu ako se mogu financirati na nekom drugom javnom pozivu koji provodi istovremeno Krapinsko-zagorska županija. To je recimo slučaj sa braniteljskim udrugama, jer imamo kroz Upravni odjel za zdravstvo, socijalnu skrb, branitelje, civilno društvo, mlade. Također, javni poziv namijenjen baš za tu vrstu udruga i za tematski vezan za branitelje, pa onda je logično da se udruga braniteljska javi na taj javni poziv, a ne na ovaj naš. Zabrana dvostrukog financiranja. U principu možete prijaviti trošak koji, na primjerice, iznosi 45.000 kuna. Od toga možete tražiti 25 najviše od Krapinsko-zagorske županije, to je što smo rekli, ali važno je da aktivnosti kako ćete ih raspodijeliti u svojem proračunu, odnosno troškovi. Da za isti trošak ne tražite sredstva i od Krapinsko-zagorske županije i od nekog drugog izvora u istom iznosu. Primjerice, imate trošak, ne znam, 5.000 kuna i sad 5.000 kuna tražite od Krapinsko-zagorske županije i 5.000 kuna od nekog drugog. Razumijete, prelazite 100% vrijednost tog troška. A s druge strane, možete jedan trošak raspodijeliti na više izvora. Ako je to 5.000 kuna, recimo 3.000 tražite od Krapinsko-zagorske županije, ali ove 2.000 kuna možete tražiti iz nekog drugog izvora. Također, obrazac A3 koji se dostavlja neposredno prije potpisivanja ugovora, kad je vaš projekt već odabran za financiranje, izjava nepostojanja izbjegavanja dvostrukog financiranja. Prihvatljive vrste programa i projekta, s obzirom da su ovo naše područja i manifestacije izdavaštva i baština zapravo jako široki,
Ne postoji konkretan popis vrste projekata koji su prihvatljivi. Ovo tu što možete vidjeti je samo nekakav ilustrativni pregled koji vam može služiti kao nekakav orijentir. Dakle, manifestacije koje prikazuju i tradicionalne narodne običaje, i kulturu mladih, manifestacije kao simpozij, kao kazališne predstave, gostovanja ili sl. Što se tiče izdavaštva, dijela domaće književnosti i publicistike, ne znam, monografije, zbornici, katalozi, izložba i sl. Što se tiče baštine, uglavnom su to nekakvi radovi ili možda čak i dokumentacija koja je važna za nekakvo istraživanje ili sl. Prihvatljivi troškovi se zapravo dijele na izravne i neizravne troškove, a svi oni da bi bili prihvatljivi moraju biti stvarni i neophodni za provedbu, moraju nastati unutar tih 12 mjeseci ove kalendarske godine, treba ih planirati ekonomično, racionalno, učinkovito, moraju biti provjerljivi i računovodstveno dokazivi. Izravni troškovi su oni koji su neposredno povezani uz realizaciju pojedine aktivnosti projekta, dok su neizravni oni troškovi koji nisu nužni za provedbu određene aktivnosti, ali pospješuju postizanje cilja, odnosno pospješuju realizaciju te aktivnosti, tipa auditski materijal ili sl. Sad tu imamo nekoliko grupa tih prihvatljivih troškova. To su naravno naknade koje su povezane sa ljudima koji su možda zaposleni na provedbi određenog projekta ili programa, angažirani suradnici, troškovi promidžbe, vidljivosti, putni troškovi, troškovi opreme, specifični i nužni troškovi. To se sad odnosi na one troškovi koji su možda baš, koji nisu u prethodnim grupama, ali su vezani za vaš projekt, tipa građevinski neki radovi, tisak, kotizacije za različite seminare, usavršavanja i sl. Imate ovdje i primjer neizravnih troškova. Neprihvatljivi troškovi, zaista ih ima puno, neću sad tu detaljno iščitavati, moći ćete to sve vidjeti u konačnici na prezentaciji koja će biti na web stranici vezano uz javni poziv. Sad ta prijemna dokumentacija, rekli smo ranije što sve spada u nju. Sama prijava se sastoji od dva obrazca. Obrazac prijave sa proračunom, obrazac A1 i obrazac A2, odnosno ta izjava prijavitelja o ispunjavanju formalnih uvjeta. Dostavlja se ovjerena, potpisana, pečatirana, kad je to primjenjivo, u papirnatom obliku u zatvorenoj omotnici. Ako imate dvije prijave, molim vas da svaku prijavu šaljete posebno. Isto tako, kad šaljete u elektroničkom obliku, molimo vas da to bude u PDF-u. Isto tako, ako vam prijavni obrazac A1 ima više stranica, a imat će više stranica, molimo da ga dostavite kao jedinstveni dokument, a ne svaku stranicu posebno. Šalje se na adresu elektroničke pošte kultura@kzz.hr. Važno je naglasiti da jedna i druga prijava, i ova u tiskanom obliku i ova u elektroničkom obliku, trebaju biti dostavljene do 28. veljače najkasnije, dakle do roka prihvatljivog za dostavu prijave. Jer ako pošaljete recimo prijavu putem redovite pošte u roku, ali ste mailom poslali 1. ožujka, to vam neće biti prihvatljivo. To je ovo što sam vam sad rekla, obrazac A1, obrazac A2, životopis voditelja programa, odnosno projekta, ove godine nije potrebno slati. Adresa na koju se to sve šalje, na omotnici treba naznačiti prijava na javni poziv za predlaganje programa i projekata za program javnih potreba u kulturi koji je zaživio 2021. i ova naznaka ne otvarati. A ponovo adresa na koju se šalje istovjetni sadržaj u elektroničkom obliku. To je ono što smo rekli na početku, rok za dostavu prijave osobno ili putem kurira je zapravo zadnji radni dan prije krajnjeg roka, to je petak 26. veljače. Također evo napomena da prijave poslane izvan roka neće biti prihvatljive, neće se razmatrati. A nakon što smo zaprimili sve prijave koje su prijavljene, kreće ta administrativna i formalna provjera. Za to je formirano posebno povjerenstvo koje otvara svaku prijavu, gledaju se svi kriteriji da li su zadovoljeni ili nisu. Kada
su u pitanju ove neke manji formalni nedostaci, postoji mogućnost da povjerenstvo putem elektroničke pošte da istraži promjenu, odnosno dopunu dokumentacije. I onda imate rok od 3 dana u kojem to možete dostaviti i ako je sve u redu, prijava se smatra i dalje prihvatljivom. Naravno, prijave koje ne ispunjavaju formalne uvjete su i odbijene. I tada, nakon što se objavi odluka o prijavama koje su prošle tu fazu administrativne, odnosno formalne provjere, u roku od 8 dana se obavještavaju prijavitelji koji su odbijeni. Sad, ono što sam vam rekla na početku, da smo propisali ove godine u sklopu javnog poziva koji su to manji formalni nedostaci i nedostaci koje ne možemo otkloniti u toj fazi provjere. Manji formalni nedostaci, primjerice dostavili ste dokument putem elektroničke pošte, ali ga niste priložili u omotnicu. Dakle, nedostaje vam taj jedan dokument, još uvijek ga možete dostaviti putem redovite pošte u tiskanom obliku ili je možda se desilo obrnuto. S druge strane, u samom obrascu A1 se izostavljaju neki podatak koji se odnosi na vas kao prijavitelja, ali ne odnosi se na sadržaj prijave. Neki podatak tipa niste upisali banku uz žiroračun, na primjer, ili niste upisali OIB ili slično. Formalni nedostaci koji se ne mogu otkloniti. Dakle, ako imate nešto, ako vaša prijava desi se sa prijavom nešto s ovog popisa, možete računati da vam prijava neće biti prihvatljiva i neće ići u daljnji postupak vrednovanja i dodjele sredstva. Krivo ispunjeni proračun, prijava nije dostavljena u roku, osoba ovlaštena za zastupanje nije u mandatu, prijavitelj nije registriran za šire područje kulture i umjetnosti iz kojeg prijavljuje projekt, odnosno program. Prijave su dostavljene na krivim obrascima. Ako ste u istoj omotnici dostavili više prijava bez popratnog dokumenta, one izjave A2. Ako ste u projektnoj prijavi označili da vaš projekt spada u više prioritetnih područja, dešava se da ljudi označe i manifestaciju i izdavaštvo. Mislim da je to nešto osnovno što mora svaki prijavitelj se odlučiti u kojoj kategoriji mu spada projekt. I isto tako ako provedbeno razdoblje nije definirano unutar prihvatljivog roka, dakle taj period kalendarske godine najdulje. Kratko o stručnom vrednovanju. Stručno vrednovanje provodi kulturno vijeće i isključivo one projekte koji su prošli ovu prvu fazu administrativne i formalne provjere. Kulturno vijeće se sastoji inače od 7 članova i njihova uloga je zapravo savjetodavna. Oni imaju rok od 30 dana da pročitaju te prijave koje su prihvatljive, koje su im stigle i da ih ocjenjuju, odnosno da ih boduju, procjenjuju. Sukladno obrascu A4, a to su oni kriteriji iz pravilnika koji se odnosi na provedbu javnog poziva. Svaki projekt se zapravo boduje na način da se gleda kvaliteta i proračun, odnosno iskustvo prijavitelja, kapaciteti, odnosno sufinanciranje. Dakle, taj obrazac A4 je inače podijeljen u 2 kao kategorije. Za kvalitetu možete dobiti u sva 3 područja najviše 45 bodova. S tim da se elementi kvalitete malo razlikuju, baština se razlikuje malo od manifestacije i izdavaštva, dok su zapravo za manifestacije i izdavaštvo isti kriteriji. Dok u kvantiteti, odnosno za proračun, možete dobiti 15 bodova. Dakle, u biti prijavu vam donosi kvaliteta prijave. Ukupno svaka prijava može ostvariti najviše 60 bodova. Samo da spomenem još način na koji se izračunaju ti bodovi. Svaku prijavu zapravo procjenjuje najmanje 3 člana kulturnog vijeća. Oni dostave svoje pojedinačne ocjene, odnosno bodove, i tada ukupan broj bodova koji je prijava dobila je zapravo aritmetička sredina njihovih bodova. I tu je sad taj raspon bodova koji smo podijelili u 4 kategorije. Ako vam je prijava ostvarila najviše 20 bodova, odnosno ispod 20 bodova, uopće neće biti uzeta u proces dodjele sredstva. Ako imate između 21 i 30, to se preporuča financirati, između 31 i 45 poželjno financirati i ovi ostali bodovi 46 do 60 je zapravo prioritet za financiranje. To je ono na koji način kulturno vijeće rangira vaše prijave. Znači, po bodovima i u ove 4 kategorije. I takav prijedlog onda dostavlja zapravo naš upravni odjel i koji kasnije je temelj za donošenje odluke o financiranju.
postupak dodjele sredstva, o tome smo već nešto kratko i rekli. Nakon što se odluka o financiranju, odnosno o projektima koji su odabrani za financiranje objavi na web stranici županije, u roku od 8 dana se zapravo obavještavaju prijavitelji čije prijave nisu odabrane za financiranje i oni imaju pravo prigovora u roku od 8 dana. Za sve one projekte koji su odabrani za financiranje se također prije potpisivanja samog ugovora i postoji rok od 5 dana u kojem prijavitelji trebaju dostaviti još dodatnu dokumentaciju. To je onaj obrazac A3, izjave nepostojanja dvostrukog financiranja, odnosno vidjet ćete kasnije na drugom slajdu. Potvrda Ministarstva financija, isto tako da ne postoji nekakav porezni dug i uvjerenje nadležnog suda da se protiv ovlaštene osobe za zastupanje udruge i voditelja programa ili projekta ne vodi kazneni postupak. Ova 3 dokumenta ne dostavljaju svi prijavitelji. Uvjerenje nadležnog suda da se ne vodi ovaj kazneni postupak dostavljaju prijavitelji koji su udruga. Potvrdu Ministarstva financija s porezne uprave da ne postoji dug i obrazac A3 dostavljaju također udruge, međutim ovu potvrdu s porezne uprave ne trebaju dostaviti prijavitelji koji su vjerske zajednice. Ostali svi trebaju. Isto tako obrazac A3 trebaju zapravo svi dostaviti, tu nema iznimke. Model isplate sredstva. Model isplate sredstva zapravo je naznačen u samom ugovoru, a ove godine je to zamišljeno da će jednokratne isplate biti u cijelosti u nekom roku od 30 dana nakon potpisivanja ugovora. A druga kategorija je zapravo dvokratnih isplata, one će biti takozvane 2 rate. 50% iznosa će biti isplaćeno u roku od 30 dana nakon potpisivanja ugovora, dok preostali iznos, odnosno polovica, će biti isplaćena u 3. kvartalu ove kalendarske godine. Također tu bi samo skrenula pažnju da ako se tijekom provedbe desi da imate nekakvu značajnu ili promjenu manjeg obima koji utječe na proračun, da ste dužni dostaviti u pisanom obliku i to 30 dana prije nego bi ta promjena nastupila. I onda se na temelju te obavijesti zapravo sklapa ili dodatak ugovoru ili je to neka promjena od manjih značaja koja je dovoljna samo u obliku obavijesti, ne iziskuje sklapanje dodatka ugovoru. Završno izvješće. Evo vidite, tu sam podebila da je završno izvješće rok za dostavu završnog izvješća u kojem obliku sve to skupa definirano uputama za prijavitelje, isto tako i u samom ugovoru. Trebate ga dostaviti unutar 30 dana od kraja provedbenog razdoblja. Bilo bi krasno kad bi svi zapravo to dostavili otprilike do 15. prosinca, ali imamo isto tako projekte koji se realiziraju baš tijekom prosinca, to su ti adventi ili možda je neko stavio baš provedbeno razdoblje do 31.12. To je često u projektima iz izdavaštva, pa onda oni zapravo imaju rok nakon 31.12. još tih 30 dana da dostave izvješće. Završno izvješće se sastoji od opisnog i financijskog dijela. Ono je, forma je propisana obrascem B2 koji je također objavljen u sklopu javnog poziva. Osim tog obrasca dostavljaju se i popratna dokumentacija koja se odnosi na računovodstvenu dokumentaciju, ali samo na one troškove koje ste podmirili sredstvima Krapinsko-zagorske županije. Dakle, ako vam je projekt vrijedan 100.000 kuna, ne morate dostaviti cjelokupnu računovodstvenu dokumentaciju za svaki trošak, nego samo za one troškove koje vam ulaze u iznos sredstva koje ste dobili od županije. Ako je to 5.000 kuna, onda za tih 5.000 kuna i za te troškove koje ste u prijavi prijavili da ćete podmiriti sredstvima županije. Dakle, važno je ono što ste planirali, što ste prijavili u prijavi, te troškove koje ste predvidjeli da ćete platiti sredstvima županije, u konačnici kasnije trebate i opravdati. Dakle, nemojte, ako ste prijavili tisak knjige, onda nemojte kasnije pod sredstva županije izvještavati o autorskom honoraru za lekturu, nego trebate izvještavati o tisku knjige. Osim ako tijekom provedbe nije došlo do neke promjene, o čemu nas trebate obavijestiti. Također to završno izvješće se dostavlja u tiskanom obliku i elektroničkom obliku, jednako kao i prijava, na mail adresu kultura@kzz.hr. I zapravo smo došli do samog kraja. To smo i rekli već, ako imate još neka pitanja koja možda nisu postavljena sad na ovoj radionici,
ili vam, ne znam, padne na pamet sutra, možete ih postaviti do 19. veljače, a onda će svi objedinjeni odgovori, uključujući ove odgovore i pitanja sa radionice, te koji su nas stigli mailom, biti objavljeni na web stranici županije do 23. veljače. I evo za kraj sam stavila zapravo podsjetnik na one obrasce koji su vam ključni. Obrazac A1, naravno obrazac prijave i proračuna, i obrazac A4, gledajte ih u ovom trenutku kao par. Zato jer u obrazcu A4 imate one elemente koji se boduju. Pročitajte si te elemente koji se boduju. Pokušajte, osim onih osnovnih pitanja na koje ćete odgovoriti u vašoj prijavi. Tko, što, kada, kako, gdje, zašto. Uključite i te elemente koji se boduju, obrazložite ih u svojoj prijavi. To je ono što sam rekla, ako ne prilaže se ovog puta životopis, ali pokušajte naći prostor u kojem ćete obrazložiti nekakva vaša postignuća, usavršavanja ili nagrade ili slično. Obrazac B1, to je predložak ugovora o dodjeli financijskih sredstva i ovdje sam u zagradi navela zašto je on važan. Pa zato jer vam je unutra definiran taj rok za dostavu završnog izvješća, jer vam je definiran model isplate. Definirano je da imamo pravo izaći u kontrolu na licu mjesta. Definirana je obaveza obavještavanja o promjenama koje su nastale tijekom vaše provedbe. Isto tako uvjeti pod kojima morate vratiti sredstva. I u konačnici završno izvješće. To završno izvješće i ugovor isto tako gledate kao par. Možda u ovom trenutku to se čini da je previše dokumentacije i nije vam važno, ali kad sklopite ugovor morate obratiti pažnju na to. Dakle, obrazac B2, završno izvješće, sastoji se od dopisnog financijskog dijela i sva ova dokumentacija koja se prilaže. Zapravo je to što sam ja imala za reći, možda se malo i odužilo. Ako imate pitanja vezano za obrazce, možemo ih baš otvoriti. Ako ne, onda slušam pitanja. Nisam planirala prolaziti baš kroz same obrazce. Izvolite. Jedno pitanje mene kolegica zanima da se privatna osoba javi, na primjer, za tisak knjige. Da li se mora staviti žiro račun ili nešto smo čuli da može i tekući račun, jer u medijima nešto piše da se to... Za javni poziv je predviđeno da bude žiro račun. Bez obzira da li si privatna... Bez obzira na vrstu prijavitelja. To nas je zanimalo, jer su nas zvali, pošto imamo to društvo književnika, pa oni su rekli da... Okay. Pitanje to je vezano na kako zahtijevamo i napišemo u obrazcu da nam treba za draču reći 6.000 kuna za troškovi i zadovoljimo u kvaliteti u svemu tome. Da li to znači da ćemo onda dobiti 6.000 kuna ili će povjerenstvo procijeniti da je nama dovoljno 4.000? Sve ovisi koliko ćete bodova dobiti kod stručnog vrednovanja. Ovisno o onim razredima bodova, ono što je poželjno financirati, što se preporučuje, što je prioritetno, ovisno o kojoj kategoriji ćete se naći po tim ostvarenim bodovima u konačnici i onda će se na temelju toga donijeti i odluka o financiranju sredstva. To znači da možda ćete imati super bodove i možda ćete ostvariti ukupno tih 6.000 kuna kako ste planirali od strane županije. Ali može se desiti da ćete dobiti manje. Znači, manje bodova, a ipak je moguće ostvariti, potpisati ugovor sa nekim... Ako ste dobili manje bodova, i ako ste u nekom razredu manjem od onoga koji se preporuča, recimo, financirati, onda ne možete očekivati da ćete dobiti sva sredstva. I još jedno vezano, rekli ste da možemo dvije prijave različite, manifestacije i izdavaštvo, i minimum za svaku je 3.000 tražiti, ne zajedno. Po prijavi, tako? Da. Ovisno što je da, svaka prijava se gleda pojedinačno. Svaka, da, to, eto, to mislim. Slušam. Ako nemate pitanja, ja bih možda ipak otvorila obrazce, čisto da skrenem možda pažnju kod popunjavanja na ono što je bilo problematično, pa da na to obratite pažnju kod popunjavanja. Mogu još za pitanja. Ja sam tu u principu samo informativno, ali me zanima jedna stvar. U slučaju baštine, da li bi recimo prijavitelj projekta trebao ujedno biti i vlasnik nekretnine koja predstavlja baštinu ili može biti
i drugi prijavitelj. Što u tom slučaju ako je različit prijavitelj od vlasnika baštine. Da, ne znam kako ste to zamislili, ko bi bio prijavitelj da nije vlasnik. Mislim, konkretno nemamo to propisano javnim pozivom, dakle nije zapreka da baš morate vi biti vlasnik nekretnine, odnosno da može prijaviti neko drugi, ali sve ovisi o slučaju, ne znam kako je zamišljeno. No. Važno je da obratite pozornost i na to da prijavitelj ima prebivalište, odnosno sjedište na području županije, odnosno može biti ili izvan, ali da barem to kulturno dobro onda bude na području KZŽ. Ako nemamo pitanja, onda više ja ću pokušati otvoriti ove obrazce. Znači, pričali smo o ovoj tablici kod proračuna. Osmi dio, znači prvi prošli, pregled svih planiranih sredstva, sredstva KZŽ, sredstva po izvorima i ovdje imamo da zbroj svih izvora koje imate i to vam je ukupna vrijednost projekta. I tu imate zapravo u čeli i kratku napomenu na koji način ispuniti. Specifikacija tih planiranih troškova, dakle tu dajete, u prijavi dajete pregled cjelokupne vrijednosti projekta i svih troškova. Znači ako imate, ne znam, 15 troškova, svih 15 troškova ukupno trebate unutra upisati. Dijelimo ih naravno na ove izravne i neizravne smo rekli. Ovdje upisujete naziv troška, odnosno vrsta troška. Tu upisujete njegov ukupni iznos. Ako je to 15.000 kuna, onda je tu 15.000 kuna. E sad, možete vi svaki trošak razdijeliti, samo paziti na dvostruko financiranje da se ne dogodi. Možete ga razdijeliti na sredstva KZŽ i sredstva iz drugih izvora. Ta sredstva drugih izvora su tu i vaše sredstva, ako ste ih gore naveli. Znači, ako je tu 15, tu recimo tražite 10 od strane KZŽ, a 5.000 onda otpada na sredstva iz nekog drugog izvora. I u konačnici tu dolje, ukupan iznos programa, projekta, u ovu kućicu, ukupan iznos znači koliko je ukupna vrijednost projekta. Taj iznos je ovaj tu iznos gore koji ste napisali kad ste zbrojili sva sredstva po izvorima. Ta dva iznosa se moraju poklapati. I tu onda zbrojite ako ste imali izravne i neizravne troškove, koliko to ukupno otpada na KZŽ i koliko ukupno otpada na ostale izvore. Evo, to što se tiče obrazca prijave. Još su bili sporni možda obrazac tog završnog izvješća za one čiji će projekti biti odabrani. Neću prolaziti sad ovaj opći dio i to, opisno izvješće i financijsko. Dakle, tu isto tako imate napomene na koji način izvještavate. To sam već rekla ranije tijekom predstavljanja javnog poziva. U završnom izvješću izvještavate o troškovima koje ste prijavili u prijavi da se odnose na izvor sredstva Krapinsko-zagorske županije. I samo ta sredstva. Ne morate cjelokupne troškove koje ste imali u cijelom projektu. Samo ono što ste u prijavi prikazali da ćete financirati sredstvima Krapinsko-zagorske županije. Dakle, tu opet iznos sredstva koji ste dobili od KZŽ, koji ste realizirali. Ako ste imali sredstva iz nekih drugih izvora, i onda ukupna vrijednost projekta koja je opet razdijeljena na taj način da imate pregled svih troškova po izvorima. E sad ova specifikacija troškova, vidite da piše koji se odnose na sredstva Krapinsko-zagorske županije. I tu vam je još stavljena napomena, samo u onom iznosu koji ste ugovorili sa Krapinsko-zagorskom županijom i samo oni troškovi, podcrtano, iz proračuna odobrene prijave, dakle ona prijava koja je zadovoljila sve kriterije, dobili ste, sklopili ste ugovor, sve što je planirano u tom ugovorenom proračunu bi trebali sad o tome izvještavati, osim ako nije tijekom provedbe došlo do neke promjene. A o tome ste nas trebali obavijestiti. Opet navodite te troškove koje ste naveli u onoj prijavi, ako nije bilo nikakvih promjena tijekom provedbe. Navodite ovdje koja je to vrsta računovodstvene dokumentacije. Možete imati autorski ugovor, možete imati račun, možete imati, ne znam, narudžbenicu samo i slično. Onda imate datum plaćanja i broj bankovnog izvatka, ukupan iznos tog troška i koliko je tog troška se odnosi na sredstva KZŽ.
Isto radite za izravne troškove, isto za neizravne ako ih imate. I tu u konačnici zbroj tih troškova i iznos koji se odnosi na proviziju. I tu vam je još popis dokumentacije koju bi trebali priložiti. Naravno, ne morate priložiti sve od toga jer vjerojatno nećete imati sve od toga. Samo ono što vam je primjenjivo za vaš projekt. Ako ste objavljivali neku knjigu, monografiju ili slično, ili CD, onda je i obavezno da dostavite jedan primjerak tog materijala. Evo, u principu bi to bilo to. Ne znam, ako imate sad nekako pitanje još vezano za te obrasce, ako se nečega sjetite, možete poslati upit do petka. I eto, to je to onda od mene. Hvala vam što ste došli, nadam se da će vam radionica biti od koristi. Doviđenja. Doviđenja. Zapravo sam super. Super, idem u umjetnost i sve se nešto posložilo. Prošlo je ne, nisam znala da imam udjelaciju. Ne nešto za ljudstvo. Znala sam tako sa starim gradom. Ne, ali donala srednje, to je potrebu smo radili po srednju. To bi jedno, meni je pol sučak podljeno bez